Ekipa našeg portala dolazi u selo Jabuka u mjesnoj zajednici Tihaljina u općini Grude. Naselje Jabuka nalazi se znači na području općine Grude u neposrednoj blizini granice s Republikom Hrvatskom. Trenutačno u naselju Jabuka živi 30 stanovnika pretežno staračke dobi. Režim graničnih prijelaza između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske je uređen ugovorom o graničnim prijelazima i sporazumom o pograničnom prometu od 19. lipnja 2013. godine, dakle ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju. Navedenim aktima na području naselja Jabuka nije predviđen granični prijelaz za pogranični promet, već je prijelaz Mijaca Jabuka definiran kao prijelazno mjesto. Mještanima Jabuke najbliži granični prijelaz za pogranični promet je udaljen otprilike 6 km, a radi se o prijelazu Drinovačko brdo Slivno. Mještani naselja Jabuka imaju određene poteškoće u ostvarivanju svojih religioznih potreba, jer put do njihove crkve i groblja prolazi teritorijem susjedne Republike Hrvatske, te je pritom potrebno preći već navedeno prijelazno mjesto Mijaca Jabuka. Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, pozdravljamo vas iz sela Jabuka u Grudskoj općini, ovdje u sklopu mjesne zajednice Tihaljina, zasigurno malo poznato mjesto, ali mjesto o kojem se u posljednje vrijeme jako dosta govori. Nalazimo se tu u blizini granice s Republikom Hrvatskom. Kao što vidite, evo kolega će to prikazati putem kamere, tamo je susjedno selo koje pripada Republici Hrvatskoj i općini Vrgorac, selo koje se zove Mijaca. Poviše Mijace gore nalazi se i mjesno groblje koje koriste stanovnici ova dva sela. I tu sada dolazimo, tako rekuć, do problema. Do problema koji je postojan nakon što je Hrvatska na neki način ušla u Europsku uniju, pa se postrožile sve te njihove granice, odnosno granice između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Često čujemo izraz obrambeno-oslobodilački rat. Ono što je taj rat donio ovim mještanima ovdje u selu Jabuka je samo ta granica, jer granice prije nije bilo, sada je imaju. Pa evo s nama su u društvu nekolicina mještana Jabuke koji će svojim riječima na neki način ispričati kakav je tu problem prisutan što se tiče tog mjesnog groblja. Evo gospodine, možete nam vi ukratko reći o čemu se zapravo radi? Pa evo mi mlađi koji smo ošli negdje trbuhom za kruhom, tu više nismo prijavljeni, ali tu dolazimo jer tu su nam roditelji i starije ove osobe koje tu žive i mi njih posjećujemo često i ostanemo tu i ne možemo ići na groblje i u crkvu. Zbog problema te granice i toga, ovi što iz općine to, što su to trebali riješiti, da mi moramo prolaziti nesmetano do crkve, oni zato nemaju volje nikako, samo nešto govore, lažu i pekaju. Mute nešto, sad ti znam, nemam pojma šta je. Znači prebacuje se loptica, ono što se kaže, ja, s jednih na druge, ali problem se uglavnom ne rješava. Ma, ajde, oni govore kao da bi se mi trebali odjaviti tamo gdje radimo, prijaviti se ovdje gdje nema nikakva posla odavde, niko nikad nije radio tu, nikad niko se nije mogao zaposliti, nema uvjeta za život, ali eto tu dolazimo i sad imamo problem najviše zbog te crkve i groblja. Koliko inače vaše selo ima mještana danas? Pa danas tu ima možda neki 30 mještana, 30 možda, tako nešto, nemam pojma točno koliko, ali tako nešto. Da. Dobro, evo, znači, sama lokacija gdje se groblje i crkva nalaze, kako se zove? Pa groblje se, to je zajedničko naše groblje sa ovim susjednim selom i Mijacima, a ja mislim da je to pripada vam na našu stranu, na Bosnu i Hercegovinu, ali mi to koristimo, ima 100 godina skupa i uvijek smo išli gore na groblje u crkvu. Sad svi su naši tu gore pokopani i sad doće u šrodni cviće ili nešto, ne možeš proći, ili bi možda kružit možda neki 100 km okolo, to je nevjerovatno nemoguće. Da, kakvi su inače odnosi između vašeg sela i sela Mijaca? Ma se odnosi su dobrosusjedni, jer inače to sve povezano rodbinski, ženilo se prije ovi odvam, ovi odtamo, sve to povezano i mi
mi imamo potrebu njih posjećivati tamo i družiti se, ali sad ne možemo ništa zbog toga. Da, evo tu je s nama u društvu jedna baka, za nju smo čuli da ima propusnicu, je li tako bako? Ja imam propusnicu, vi možete ali ja mogu proći. Ja sam sa gore rodila, više crkve u nam u selu, a došla sam da tu da to mi je kuća. I ja sam moje sve ukopala nude, i oca, i majku, i brata, i muža, i svakoga moga. I ja sam sama tu. Ja sada ja sam morala pravi propotnicu da ja moram doći gore. Ali ja ne mogu, mene bole noge, meni je 74. godina. I ja sada ne mogu doći pješke gore. Znači vi bi mogli ponešto ono da se našalimo prošvercovati, ali nemate više živosti u nogama, snage. Ne mre se više je gotovo. Dobro, evo. Godina čine svoje. Da, jasno. Eto, ja nema više. Evo vidio sam malo prije ste pokazivali jednu kartu ovamo vezano za to groblje, za granicu koja tuda prolazi. To je karta od kada? Evo koja se prvo predstaviti, ja sam onaj Vlado Rašić, općinski vijećnik sam u općini Grude, narodne stranke Radom za boljitak. Ovaj problem sam tu upoznao preko ovih mještana koji inače dobro i poznajem prije i za vrijeme rata, smo bili zajedno na terenima i poznajem se vrlo dobro. Međutim, dešava se, evo, opisali su ljudi u prilici ukratko problem, pa sam se ja postarao da provjerim znači šta se dešava. Na općinskom vijeću sam postavio točku dnevnog reda, znači tražio sam da uvrsti na dnevni red rješavanje problema, znači mještana Jabuke. Međutim, nisu mi to dozvolili načelnik i vladajuća većina koja je HDZ BiH. Međutim, iza toga sam napravio odlazak u katastar i gruntovnicu. Evo, zamolit ću vašega kolegu da ako može malo pobliže da ovo snimi, da se vidi. Znači, ovo je snimak iz 1983. avionski snimak, gdje se jasno vidi znači, da su crkva i groblje unutar Bosne i Hercegovine. A granična policija Hrvatske, da bi došla na punkt gdje smetaju znači, mještanima Jabuke da idu do crkva i groblje, moraju najprije ovdje ući u Bosnu i Hercegovinu, voziti se putem nekih 700-800 metara kroz Bosnu i Hercegovinu i onda se vrate tu do dijela gdje se ponovo znači, spajaju, znači vrate se unutar Hrvatske i voze se do dijela znači, gdje se spaja ponovo Hrvatska sa Bosnom i Hercegovinom i ovdje postave punkt. Znači oni smetaju Jabučanima da prođu kroz dio hrvatskog teritorija dok oni koriste bosansko-hercegovački teritorij da bi došlo do tog punkta. Ovo je znači snimak iz 83. avionski. Isto tako ovdje ima znači ručno rađene skice koje je radila Austrougarska za vrijeme vlasti, znači Austrougarske rađene, gdje se također vidi crkva i groblje koji su unutar Bosne i Hercegovine. Onda sam išao korak dalje, pa sam izvodio izvod iz posjedovnog lista, broj 333, gdje se vodi znači groblje i kapela, opće narodna imovina, pripada Grudama. Isto tako imamo ovdje i zemljišno-knjižni izvadak, znači stoji groblje sa kapelicom i vlasništvo je znači općine Grude i države, odnosno državno vlasništvo. Evo znači povodom sastavljanja gruntovnice godine 1887. je upisano znači kao vlasnik bosansko-hercegovački zemaljski era. Tako je. Znači 1887. I evo danas smo došli znači u situaciju da se to ljudima brani. Međutim, problem u tomu što načelnik kao mjerodavna osoba apsolutno znači ne stara i ne želi se postarati da se ovaj problem riješi. Već jednostavno kaže nije problem, svi ti koji su selili odavde, a koji dođu tu vikendom da bi otišli gore do groblje, nek se oni fino prijave u Jabuku, znači neka se odreknu svog posla, svoje prijave prebivališta koje imaju možda u Makarskoj, u Splitu, u Ljubuškom ili bilo di. Znači odrecite se svoje egzistencije za život, prijavite se u Jabuku da bi dobili propusnicu da dođete do crkva do groblje. Mislim da je to jedan veliki, veliki apsurd. I još, možda najbitnija stavka, mještani Jabuke, da bi u ovome groblju, koje se nalazi na teritoriju Bosne i Hercegovine, iskopali grobnicu, oni moraju tražiti odobrenje komunalnog u Vrgorcu. To još nisam čuo da neko iz druge države, neko komunalno poduzeće druge države, daje znači odobrenje za kopanje groba u tuđoj državi. To je nešto apsurdno i totalno nema. Ali evo, to je presedano što je. Ali evo, jasno je znači da je sve moguće ovdje kod nas. Dobro, evo vidimo, policija je stvarno tu stalno prisutna, ali ako sam vas dobro razumio, ako se neko ovdje ogriješio zakon, to su oni.
Pa oni se griješe o zakon, znači istog trena kad uđu kod crkve u teritoriji BiH, oni su se ogriješili onaj o zakon. Znači nema osnove i ne znam kakva je logika da neko može proći preko vašeg teritorija i onda doći na svoj i reći vi sad ne možete dalje proći. To je apsolutno, znači jasno se vidi na skici, znači uđu u BiH teritorij, voze se do tu se vrate u hrvatski dio. Ovdje nema, znači ovaj dio jer naša onaj katastarska općina ne vodi skice onaj susjedne Hrvatske, znači to je put koji se prekida, vodi do tu i ovdje postave znači punkt i ne daju ljudima da prođu. Znači ja preko tvoga mogu, ti preko moga ne možeš. Znači iz ovoga što ste vi naveli neko rješenje, bar u bližoj budućnosti, se ne nazire? A vidite, mještani Jabuke nisu naučili da im je lako. Znači do prije 3 godine, da bi došli u Tihajljnu ili općinu Grude, oni su morali ići preko Ljubuškog, 20 km do Tihajljne ili 25 do Gruda. I vratiti se nazad, znači 50 km. Nikad im nije bilo lako, ali su ljudi opstali ovdje i borili se za svoje. Isto tako će se oni boriti za ovo i ako Bog da, uz pomoć svih nas koji smo se zauzeli za nje i uz pomoć svih onih koji su selili odavde, što u Hrvatsku, što u BiH, znači raselili se odavde, uz njihovu pomoć ovi će se problem riješiti jer će se morati riješiti. Koliko će to potrajati, to niko živ ne zna, međutim, evo, da imamo znači malo volje općinske da nam se pomogne, ja vjerujem da bi se taj problem vrlo, vrlo lako i uskoro mogao riješiti. Ništa, evo vama hvala na svim ovim informacijama, na jednoj zanimljivoj priči. Ja se osobno nadam da će se ipak naći ono što se kaže dovoljno pameti, da će ljudi u općinskim strukturama vlasti, pa ako bude potrebno i na višim razinama vlasti, izići u susret ovim ljudima, jer što ste rekli, kad su oni spremni bili ostati ovdje, živjeti, boriti se za ovaj kraj, još su uvijek tu, red bi bio bar taj neki minimum ljudskosti da se s njihove strane pokaže, sa strane ovdašnje politike, da se nađe neko suglasje između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine i da uskoro ovi problemi koji su sada tu prisutni da više ne budu postojani. Eto, ja se isto tako nadam da će se to ubrzo riješiti. Međutim, vrlo, vrlo zgodno bi se je moglo riješiti. Znači, policija umjesto što stoji tu di je, samo da se povuče do iznad crkve, gori da im dozvoli nesmetan dolazak do crkve, nikad je problema bilo. Znači, ovi mještani niti zamjeraju, niti su ljuti, znači žive u dobrosusjedskim odnosima sa svojim susjedima iz sela Mijaca, koji mogu bez problema doći u tu crkvu, doći na groblje, doći na misu i ne smetaju i ne žele da im smetaju i žele im pomoći, da su oni u istoj situaciji, oni bi pomogli isto kao što i oni njima. Ali evo, dešava se znači da se nekom dozvoljava bez ikakvih problema da dođe dok se drugom brani. To je apsolutno. Evo, gospodo političari, čuli ste, ljudi imaju rješenje, nama se čini poprilično logičnim, pa se nadamo da ćete uzeti u razmatranje nešto ovakvo i da ćete uskoro mještanima sela Jabuka u mjesnoj zajednici Tihajljna, općina Grude, pomoći u rješavanju njihovog novonastalog problema. Ovo brdo i dobe asfaltovo vode iz hrvatske asfalte. A gruska očelišta, ja vidiš, evo sve ovoga puta vode obećaju da će ovo sortirat, niko ništa ne daje. Ja, ovi asfalti, ovo ti mještani su ovo same o sebe sredili. Ovo nije općina postavila u Grude. Nije nigdje pa. Nije. Znači nigdje, još tiče svi lokalni asfalt, a sve 100 ljudi plaćaju. Ima 30 godina se je govorilo o ovom putu. Ivane, znači da. 3 a što ga nije problema, ima 30 godina ovdje, pa bi ljudi moraju bilo za koju i ostaje nešto i ovo. Ko će to? I svi ljudi pobjegli, ali ja niti ono. A što si mi ga vratio? Pa nije to u redu. Pa kare, da li ja tebi? Ja od dvećene što ih poslali lampa, a sada morali smo im platiti da oni priključili ovo. A tak je ti oni da. Baš da sam u putu bila, ja baš njima govorim. Šta? Pod njom je sad kad dođete, kad vidite gdje ljudi žive, razumiješ i koliko je to... Gorje za uglo, kad dođe sa strane. Ali onaj ko tu živi, njemu je ovdje vrlo, vrlo, vrlo teško, znači nezgodno živi. Ja više kad se to vidi, bila, da uopće živim u normalnim državama, pa njima bi ovdje ja bi da besplatno i struju. Gorje vlada, gorje vlada. Nije vlade, a vidiš, jer ono gore sela, vidiš ti gospodine gore, ono selo, gore niko živ ne žive, ima sedam lampa javne rakete.
A nam je onda naplatili, selo Jabuka naplatili, ali... Jo, nije zaboravio. Da smo morali platiti žarulje i obojvo. Znači, ni žarulje vam nisu... Pa nije dar, morali sam platiti sve, bar... Dali samo, koliko sam dali mi im da mi ime? Ništa, oni ne daju, ništa. Ma šta će ti oni da? Oni bi najoživljeni ili... 1300 maraka, 7 lampa. A gore ne žive, niko, 7 lampa svitli. I vas trošak je nas... E, joj te moraš plaćati mi se. Ne, pa nama pruta. Gledaj, ove godine hidrocentrala u Peć mi je dala 930.000 maraka. Sad će ovo raditi. Naknad. 930.000. Ne. Znači, mogu vam kući ona je pokazati. Znači, papire, dozvolu isto ovako, znači je depozirati. I stoji da je dužna općina 50% sredstava uložiti u oštećena područja. Tu se radi, znači, konkretno o Drnovci i o Tihanju. Nema šanse. Znači, to se pravda, evo, mi ćemo kroz infrastrukturne projekte, znači, nešto napraviti to, i nas se to prikaže u nekim ciframa. Anda, di, oni, anda, dali smo ova na... Nisu ništa.